Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, dobar večer u novom izdanju sportske emisije Time Out. Prije svega želim svim ženama sretan dan žena. Također je mojoj prvoj gošći Karmen Miloglav, košarkašci Raguze. Karmen, evo, sretan dan žena i dobra ti večer. Hvala vam, dobar večer vam moji gledatelji. Krenut ću naravno evo, s košarkom. U vikendu za nama Raguze ostvarila još jednu pobjedu, 33. uzastopnu prvenstvenu. Protiv Trešnjevke 9 razlike. Pa da, sad smo ušli u taj drugi dio koji nije ništa nalik prvom dijelu kad smo mogli dobiti stvarno puno razlike. Tu su više ekipe koje pripadaju većem rangu i normalno protiv Trešnjevke koja isto također jedan konkurent za naslov. Ispala jedna vrlo zanimljiva utakmica, teška, ali opet po meni smo dosta bili bolji i na kraju smo zasluženo pobijedili. Da, rezultat je bio 61-52, po četvrtinama 15-13, 11-11, 18-10 i 17-18. Dakle, presudna je bila ova treća dionica. Pa je, s obzirom da nama Vrsaljko uvijek dolazi na dan utakmice ili dan prije, nemamo kvalitetan trening i suradnju s njom preko tjedna. Taj prvo poluvrijeme uvijek nekako prilagođavanje nas i ekipe, uigravanje. Onda u drugom to puno bolje izgleda i više manje napravimo razliku. Da, evo zamolio bi baš našu režiju da pusti kadrove s utakmice Raguza Trešnjevka. Nastavit ćemo svakako komentirati utakmicu. Postigla si 16 koševa u ovoj utakmici. Što se tiče ostalih igračica, nekako trenerica Cvetana Matić daje priliku svima, uključujući čak i mlađe, što je zapravo bio i cilj uoči sezone. Pa da, trenerica je uvijek pobornik da ubacuje mlađe igrače. To je super jer normalno kasnije njima će to puno bolje donijet, ali drago mi je da nas ima, da nas može rotirati jer upravo ta naša širina klupe je najzaslužnija za naš uspjeh jer sve ostale ekipa imaju jako kratku klupu i s obzirom na ritam kakav se igra, teško se nosi s tim. Što se tiče Lige za prvaka, nekako se postavlja samo pitanje s kim će Raguza igrati u finalu. Više nije uopće upitno hoćete li igrati za titulu, nego tko će igrati sama za titulu. Da, mi smo praktički ovom pobjednom jednom nogom u finalu. Imali smo strašno naporan mjesec veljaču iza nas, gdje smo mi u stvari mogli kiksa s obzirom da smo imali samo gostovanja. Imali smo jedan od najzahtjevnijih rasporeda. Ali evo, hvala Bogu, nismo kiksali dok na drugoj poziciji, već su dosta ekipa je napravilo određene kikseve i tu će biti borba, ja pretpostavljam, do zadnje kola. Trešnjevka, Medveščak, Osijek. Da, trenutačno je Medveščak drugi, ja mislim da je Trešnjevka treća. 2-3, Osijek i na 2-2. S tim da nisu Osijek i Šibenik još imaju zaostalu utakmicu, po meni već je Pula pomalo počela ispadat. Ovim vikendom porazom od Osijeka, međutim, ove ostale tri ekipe baš će biti borba za zadnje. Vidimo, evo, poštovani gledatelji, na malim ekranima je slavlje košarkašice Raguze nakon uspjeha protiv Trešnjevke. Što se tiče ekipe, već smo spomenuli, tu je niz mladih igračica, posljednja koja je stigla kao pojačanje Josipa Silov, kako se uklopila u cijelu ekipu? Pa i opet se uklopila super. Još pomalo je teško, pretpostavljam, promjena tog sistema kojeg igrala u Šibeniku da pokaže onu baš pravu sliku sebe. Ali što se tiče nje kao osobe i kako se uklopila ekipu, tu stvarno nema zamjerke. Ona je odlična cura, odličan igrač i ja vjerujem da iz utakmice u utakmicu ona će samo pokazivati sve bolje. Sve više, jasno. Što se tebe osobno tiče, imala si niz problema s ozljedama, kako je sad stanje? Kako ide sezona prema kraju, je li sve bolje? Nije sezona počela kako treba, imala sam tu veliku rupturu lista koja se na kraju zakomplicirala i ovim putem bi zahvalila obitelj Jereš, Maj i Zoranu i također i Body Balansu koji su skupa u suradnji, to je Srđanu Miliću i Dominiku koji su skupa baš u suradnji uspjeli me izvući iz te situacije jer trebala sam paralelno, pripremali smo se za kup utakmicu, meni su otkrili taj hematom koji je ostao 6 cm u nozi koje je trebalo naći načina ga i razbita paralelno da ne ispadne u formu koju sam tek hvatala i
pomalo je sad sve sjelo na svoje i evo, hvala Bogu, dižem se iz utakmice. Uz to i korona, nije bilo treninga, sve je bilo nekako stalo. Da, imam osjećaj da ovu sezonu jedno 6 puta sam prolazila početne pripreme. Tamo vratim se nakon ozljede, dođe korona, onda uhvatim ovaj hematom, pa opet pauza, pa Božić pauza, pa reprezentacija pauza, ali dobro, navest takva godina, prilagodili smo. Navikli se i cijela ekipa na to. Pula, idući vaš protivnik, je li već ovu subotu u Gospinom polju ili je došlo do promjene? Došlo je do promjene, igra se u nedjelju u 3. S obzirom da su termini ili u subotu zauzeti svi. Pa, znate šta, tu nema, mi smo svima lovina i tako se i postavljamo. Ne, bez obzira što smo mi jednom nogom u finalu, mi idemo jako u tu utakmicu, jer drugčije ne znamo i to nama donosi jednu veliku prednost, pošto ne prepuštamo ništa slučaju, ne podcjenjujemo ekipu i ulazimo s velikim respektom, bez obzira što Pula vjerojatno više i nema šanse za to drugo mjesto. Jasno. Na početku prvenstva se Raguza uvelike spominjala kao glavni favorit za kup i prvenstvo, ali tko zapravo može zaprijetiti, ako uopće i može, obzirom na ove sve rezultate do sada, u kupu i prvenstvu? Uskoro se očekuje završnica kupa. Pa ovako, krenula bi od prvenstva. Tu po meni najviše Medveščak, Trešnjak, međutim Šibenik je jako nezgodan. I sada on igra jedan drugčiji sistem i sustava košarke. To ovisi od danu. Trenutačno je na omjeru 1-3. Da, ima zaostalu utakmicu. Tako da stvarno ne znam. On je, evo, nedavno on je izbacio iz kupa Medveščak i prvi put, to jest nakon jako dugo vremena, u kupu neće uopće biti zagrebačke ekipe. Tako da, a što se tiče kupa, tu su stvarno 3 ekipe koje imamo reći da osvajanje tog kupa može spasiti sezonu. Jer evo, ako Šibenik ne uđe u drugo mjesto, ostajemo u kupu. Ove druge ostale, Osijek imamo već ispo iz utrke za drugo mjesto u našem gornjem dijelu i Požega koja je u donjem dijelu. Ali bez obzira treba respektirati sve 3 ekipe i neće ni malo biti lako osvojiti. To je uvijek, znate i sami, to se može sve dogoditi. Koliko je zapravo jaka liga ove sezone? Pa liga pada iz sezone u sezonu. Međutim, bez obzira što ona pada, tako se rasporede igrači da opet bude zanimljiva i opet bude teško to osvojiti. Normalno, tu malo su i zakomplicirali sam sistem i sustav ovog natjecanja, podijelili su to sjever-jug, na kraju opet išlo se strade. Kako ti gledaš na ovaj novi sistem? Pa ja ga nešto ne pozdravljam puno. Po meni se opet, nisam nikad igrala da nema doigravanja na samom kraju, da se ne prenose bodovi, imam osjećaj da bit ćemo, evo, ako ostanemo neporaženi, mislim, vjerojatno ćemo ostati prvi praktički i još ako na kraju osvojimo 3 puta ćemo biti prvaci, ali dok dođemo do tog trećeg, niko nije vrednovao ovo prije, jeli, nakon prvog dijela, nakon drugog. Međutim, mislim da su malo krivo napravili taj sistem, nisu, i troškovnik je bio drukčiji, također nekima je skuplio, nekima je jeftinije, ali nema veze. Na koncu prvi i drugi samo igraju, malo neobično. Osim što ti je s Raguzom cilj osvojiti prvenstvo i kup, gdje se vidiš možda, evo, iduće sezone? Pa vidim se vani, ali dobro, još nismo ni sjeli, pretpostavljam da i predsjednik za sljedeću sezonu, kako se prođe dobro, ima neke druge ambicije i volim općenito razmišljati korak po korak. Je li ti glavni cilj odlazak iz grada ili nije, ako bude neka ponuda ostati? Pa ja sam uvijek otvorena za sve opcije. Tako je bilo i za ostanak kući. Mene dosta puta pitaju pa zašto sada ostaješ kući. Uvijek gledam kako se osjećam i što u tom trenu bi bilo najbolje i za mene i za moju obitelj. Jeli, ali nije cilj, meni vam je najveći san stvarno osvojiti prvenstvo. I to uvijek sam htjela prvo svoje prvenstvo pa poći igravanje, na kraju se dogodilo obrnuto. Ali kad završi sezona... Vjerujemo da će biti finale u Gospinom polju, da će biti, nadamo se, publika, navijač. Pa jako je teško igrati bez publike i žao mi je što, evo, najviše tu publiku osjetimo kad igramo vani. Čak naše obitelji idu na gostovanje vani jer se može ući. Ja znam da je taka situacija, pogotovo sad u našoj županiji, čak i nismo u mogućnosti otvoriti. Međutim, i ono malo što uđe, puno, puno znači jer stvarno je razlika igrat prazni tribina i bar malo nešto da se čuje, osim nas koji vićemo i urlamo. Karmen, svakako sretno svim idućim utakmicama, evo već u nedjelju protiv Pule. Evo, nadamo se trofeju u prvenstvu i kupu. Hvala vam puno.
Evo, poštovani gledatelji, svakako ostanite uz program Dubrovačke televizije. Idemo na mali predah, potom će mi se pridružiti Jakov Vujičić, igrač košarkaškog kluba Dubrovnik. Evo, poštovani gledatelji, kako sam i najavio, mali predah, potom nastavak emisije. Jakov Vujičić, igrač košarkaškog kluba Dubrovnik, je sa mnom u studiju. Jakove, dobra ti večer. Dobro večer. Tvoje prvo televizijsko gostovanje. Je. 17. godina, igrač košarkaškog kluba Dubrovnik, igraš i za juniore i za seniore. Jest. Posljednja utakmica ovaj vikend za seniore, igrali ste protiv Zapruđa u prvoj ligi, drugom razredu hrvatske košarke, uvjerljiva pobjeda 98-67. Da, 37 razlike, bila je dobra utakmica, imali smo izvrsnog Vidovića i Vrkića. Početak utakmice je bio dosta jak, bilo je egal cijelo vrijeme, prvo polovinu je završilo sa 6 razlike. I u trećoj četvrtini, eto, malo smo se progurali, napravili 20 razlike i... Da, zapravo uvijek ta treća četvrtina je bila negativna za vas, obzirom na nedostatak igračkog kadra u svim ovim prijašnjim utakmicama. Je, uvijek smo gubili u trećoj četvrtini jer dosta igrača su bili umorni, nemamo toliki... Neki bi igrali i cijelu utakmicu. Cijelu utakmicu Vidović uglavnom i Vodopija. Stalno smo gubili toj trećoj četvrtini. Smajan Rostan uvijek neko ozlijeđen. Vrkić par puta, Galić, tako. Što se tiče utakmice, evo, prvenstvenih doma, ne igrate dobro u gostima, igrate za čistu peticu. Posljednja tri gostovanja, tri pobjede. Tri pobjede, da, eto, nismo više domaća ekipa, šta do doma stalno smo pobjeđivali. Sada nešto u gostima, evo, ne znam zašto, ali tako je. Kako ti gledaš, evo sad sam pričao baš s Carmen, on igra u Premier ligu, najjači rang ženske košarke u Hrvatskoj, prva liga po kvaliteti od 1 do 10? Kvaliteta, ja bih rekao 7. Nije baš najbolja, imaju neke ekipe koje se ističu, na primjer CDVita, ona sigurno uči Premier ligu i to je to. Da, što se tiče Dubrovnika, kako gledaš sad, evo imate 8 pobjeda, 11 poraza, je li ipak moglo malo bolje? Moglo bi, imali smo entuzijazam na početku lige, htjeli smo ući u play-off, ali eto, imali smo, nanizali smo dosta pobjeda, ovih gubitaka i eto, sad smo kao u zlatnoj sredini. Da, bila je baš uvelike negativna serija poraza, zaredali ste ako snavaram 6, čak i više, ali evo, vratili ste se nekako na pobjednički kolosijek ovim utakmicama u gostima. Što se tiče tebe osobno, tvoja karijera, igrao si u Zadru, imaš tek 17 godina, sad Dubrovnik, bio si pozvan u reprezentaciju Hrvatske, gledateljima, evo, ako možeš malo više, igrao si u selekcijama u 15, u 16. Jesi, tako je, bio sam u reprezentaciji u 14 do u 16, bio u Zadru ovo ljeto da pripremamo, da vidim neko novo iskustvo da napravim. Igra seniora Dubrovnika i juniora i to je to. Spomenuli sam baš na početku igraci juniorskog i seniorskog sastava. Igra se ove sezone i juniorska liga. Dubrovnik je na omjeru 2-7. Imate tek dvije pobjede, malo više od toj ligi. Pa evo, dosta ima, ističu baš sa neki klubovi, na primjer Zadar, Split, Šibenik, oni su baš jaka ekipa. A mislim, dobra je ekipa, da, ova liga, da možemo neki igrati, ovi koji nisu seniori, da stvaramo neko iskustvo i dobivamo priliku za više igra. Kako sve izgleda na treningu košarkaškog kluba Dubrovnik, nema navijača svakako na utakmicama, koliko je za tebe to negativno obzirom da bude na domaćim utakmicama Dubrovnika po 100 gledatelja? Pa je, na početku je bilo baš čudno kad čujete samo loptu, kad pepate, nema publike, ali evo, mislim da se svi navikli bez publike i sad je postalo normalno. Navika. Da. Što se tiče evo, korona krize i svega sličnoga što se vezalo uz to, kako si ti prešao u svu, a i za sada evo, što traje negativnu stranu? Pa, evo, nije bilo treninga, nije bilo utakmica. Nije bilo treninga, jes, jedno vrijeme nije bilo treninga, nije se moglo vanka izlaziti, eto, dosta smo vrijeme proveli doma. Malo sam trenirao doma i kući i u dvorištu, ali nije bilo i teško. Kako se bilo, je li se bilo baš teško vratiti ovom intenzitetu jakog treninga u dvorani?
Pa nije toliko bilo teško. Mislim da treniramo mi Bog zna što, ali nije toliko teško, ali ako volite sport, taj, lako je sve. Sve je lako. Što se tiče kluba, je li imate dnevno jedan trening, dva treninga, kakva je situacija? Dnevno imamo dva treninga, pokušavamo trenirati što više da ostanemo bolji plasman. I eto, sad smo, to smo pokazali u, kao što se vidi na tablici, u zlatna sredina. Da, nekako je cilj kluba ostanak u ligi, baš sam pričao s predsjednikom kluba uoči sezone. U idućem kolu također, kao i Raguza, dočekujete Pulu, uvjeren da si igra u subotu. Da, u subotu protiv Pule, dobili smo ih tamo jedva sa šutom za pobjedu. Evo, očekujemo malo bolje da će biti doma. I da, gledao sam baš tu utakmicu preko YouTube-a, doslovno su odlučivale sekunde jest, za pobjedu. Jest, i čini mi se da tu bio taj prekid baš negativnog niza. Tada smo počeli pobjeđivati, to nas je malo diglo i no, bili smo sretni što smo dobili i htjeli smo nastaviti tako dalje. Jasno. Do kraja Pula, što smo već istaknuli, gosti ste Omiša, na kraju domaćinstvo u Bosku. Dakle, još je malo do kraja. Je, malo je do kraja, još tri utakmice, ali evo, protiv Zaporožja sad smo dobili, sad ne možemo ispasti, to nam je drago. Daćemo, mir u kući, doslovno. Tako, daćemo se od sebe ove tri utakmice, da bolje imamo 11 pobjeda i to je to. Da. Što se tiče tvoje karijere, evo spomenuo si reprezentaciju, selekcije, kako je tu sad stanje u posljednjih nekoliko godina i po, čini mi se, zapravo nije bilo nikakvih okupljanja? Jest, ja sam bio u reprezentaciji 3 godine. Evo, sa 17 godina trebali smo, kad smo bili sa U16 na Europskom, trebali smo se plasirati u top 4 da bi išli sad na svjetsko, ali eto, nismo, ostali smo 6. Ali dobro, imao lijepo iskustvo bilo. Ja sam bio na olimpijskim igrama mladima u Azerbajdžanu, u Baku, i to baš jedno lijepo iskustvo. Kako je bilo predstavljati Hrvatsku tu? Je, baš je predivno, bilo i publike isto, baš napravio show tamo. Da. Pula je u subotu u Gospinom polju, danas niste imali trening? Ili? Nismo. Igrački kadar, nadam se da neće biti ozljeda. Kako je stanje nakon ove utakmice? Evo, sad niko nije ozlijeđen, hvala Bogu. Nadam se da će biti cijeli roster i da ćemo dobiti utakmicu u subotu. Tvoja očekivanja, pobjeda i samo pobjede? Pobjeda, da. Još na kraju, doslovno u posljednjoj minuti, kako je stanje sa trenerom? Mara Lučić je tu, evo, sigurno zamijenio Željka Vreću. Jeste, Mara Lučić, odličan trener. Baš je dobro trenira, ima pomoćnog trenera Husa. Je, odlični trener i davaju nam dosta slobode kad igramo i to je to. Obzirom da s druge strane juniorski sastav trenira Željko Vreća. Željko Vreća junior. Koja je razlika? Ima li prevelike ili? Pa nema. Nema razlika. Hvala ti puno i sretno protiv Pule i naravno i svim juniorskim utakmicama. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja drugog dijela sportske emisije Time Out. Osim uspjeha Raguze i Dubrovnika, uspjeh su ostvarili malo nogometaši Omble. Uskoro mi stiže je Borna Tikvica. Ostanite s nama. Evo nas, poštovani gledatelji, natrag u studiju Dubrovačke televizije. Sa mnom je Borna Tikvica, igrač malonogometnog kluba Ombla. Borna, dobra ti večer. Večer, dobro. Hvala na pozivu. U vikendu za nama vrijedna pobjeda Omble u Kninu, to jest u Solinu, ako se ne varam, protiv Knina 4-2. Pobjeda za sada vrijedna spasa, vidjet ćemo što će biti do kraja tjedna. Pa jes, ja mislim, ove godine je možda najuvjerljivija pobjeda, znači 40 minuta smo baš bili cijelo vrijeme prava ekipa i radili što nam je trener rekao. A jes, i to je malo problem što Knin mora igrati u Solinu, pa tako da nisu njeni baš bili na domaćem terenu, tako da je neutralni teren. Da je neutralni teren bio, ali evo, ima još 40 minuta, što bi rekli, drugo poluvrijeme, gdje treba ostvariti opet što bolji rezultat. Zagrest više nego što ste do sad. Pogotke za uspjeh Omble postigli su Peroševo 2, ti si dodao 1 i Mateo Vodopić. Pobjeda koju trebate potvrditi u nedjelju, u koliko sati utakmica u Gospinu? 5,5 u Gospinom polju. Kako je stanje s igračima sad? Pa evo, sad su dobro, jedno Ivo Lakšić, već ga muči dulje vrijeme neka ozljeda, ali igra pod ozljedom.
Ali ja vam da smo stvarno bolja ekipa, to smo neki dan pokazali, imali smo još 5-6 stativa, mislim da je mogla biti uvjerljivija pobjeda i tako da mislim da ne bi trebalo biti straha sad u nedjelju. Da, utakmica protiv Bačvica stvarno jedna iznimno zanimljiva i neizvjesna, doslovno do posljednjih sekunda. Nadamo se da neće sad biti sličan scenarij. A ja mislim da ne bi trebalo, ono je stvarno bilo posebno, znači nismo još to bili ni prežarili, ja vam reći. Došla ova utakmica, bio je i pritisak veliki sad, ali nekako evo sad smo stvarno odigrali perfektnu utakmicu i malo smo se opustili svi. Da. Kako ti gledaš na ovaj sistem doigravanja, to jest razigravanja za ostanak, također je kao i u ženskoj košarci sve novo? Regularni dio, potom liga za prvaka, liga za ostanak, sad razigravanje od 11. pa dalje do posljednjeg mjesta, to jest za ostanak u drugoj ligi Jug. Pa ne znam, meni to baš nije drago, na primjer. Ono, čak ove bolje ekipe, kao što je Split, ja mi zanima to jako loše. Igra se na dvije utakmice, znači tu nemaš neku prednost. Ono, imaš prednost što igraš drugu utakmicu doma kad ganjaš rezultat, ali to je jako loše za te bolje ekipe, vam reći. A i ovo, puno je ovih sa ekipa, nisu nešto morali naprijed u ovoj koroni. Nadam se, dogodne neće biti tako. Da će sve biti kako treba, da će on blagrati u ovom rangu. Da. Snimao sam te baš uoči početka i prve Hrvatske malonogometne lige. Igrao si tad, to jest bio si član malonogometnog kluba Square. Nisi baš igrao puno utakmica. Što je bilo tu, zašto si se odlučio na povratak u Omblu? A ne mogu jednostavno, nisam stizao na treninge, posao obveze, druge igram veliki nogomet, više to treniran. Jednostavno nisam mogao se posvetiti temu koliko treba. Onda nije imalo smisla ni za mene ni za Square da budem tu. Ne stižeš svakako treninga, ni utakmice. Mogu jedan, dva treninga tjedno, tako da to uopće nema smisla. Ni meni, ni njima. Da, kako je stanje s Omblom? Koliko vi imate treninga dnevno? To jest, imate li u tjednu tri ili imate evo, više dnevno? Evo, sad je dobro. Naprimjer, sad kako su, mi smo inače trenirali u Mokošici, igrali utakmice tamo, ali sad kako je korona, ne možemo igrati u školskim dvoranama, pa smo dobili sad zeleno svjetlo za gostnu polje, zato što nema tjelesnog iz srednjih škola, pa smo da u tim terminima. I mislim da nam odgovara i više i mi treniramo, znači imamo sad tri termina tjedno i bude nas stvarno treningu, bude dobro. Da. Koliko je bilo teško naviknuti se na gospodino polje, obzirom kako ste igrali u Mokošice? Evo, pričao sam baš o tom i sa trenerom i sa ostalim igračima. Mislim, ja sam navikao, igrao sam tamo dosta godina. Pa ne znam, meni je draže isto gospodino polje i bolja je dvorana, kvalitetniji parket, podloga i sve mi je naviko se, a više tamo meni je tamo bolje. Spomenuo si županijski rang, nogomet, što je s tim sad, evo posljednje informacije su da i dalje nema nekako točnog datuma nastavka prve, druge županijske lige, kakvo je stanje? Pa evo ja isto ne znam ništa. Na čekanju je sve. Ja mislim da najprije tega neće biti ništa, jer u nas isto ti brojke stalno rastu. A to ne znam do koga, je li to do HNS-a, do koga je, ne znam ništa ni s trećom ligom, evo vidim da oni još nisu počeli. A vidio sam ovaj kup što si igrao županijski, to, da se to u Zagrebu već odigrali par utakmica. A u nas još ništa to ne spominju. Misliš da je već kasno, evo spomenuo se da je upitno hoće li se igrati, je li već kasno ili ipak ima još nekako vremena, prostora za odigrati kup i sva ostala kola? A ima prostora, ne znam, da se igra srijeda, nedjelja ili tako, da se ubaci koje... Koliko je to teško za županijske nogometaše i klubove? Pa mislim da amatere, nije, da nije to neki problem ako ubaciš koju utakmicu u tjednu. Da ne bi to trebao biti nikome problema. Obzirom na sve poslove koje, evo, prvi ti... Ali sad govori da nema posla niže, pa onda... Da će biti svi igrači slobodni. Da svi jedva čekaju treninge i utakmice. Evo, vidit ćemo što će biti s tim, nadamo se svakako idućim danima, nekako lijepim vijestima. Pričao sam sad s Carmen, baš ona bi htjela iduće sezone ići vanka. Kako je stanje s tobom ostati u Ombli? Iako se ne zna što će biti s Omblom, hoće li ispasti ili ostati u drugoj ligi Jug? Ma ostati u Ombli, ja da ćemo ostati u Lizi. Samo je to problem što na gore slučaju da sad dobijemo oba dvije, možemo ispasti u nekom ludom scenariju. Znači, da. Ako ispadne Skver, Vrgorac, Split ne uđe u ligu, ali mi za to nema šanse da se išta od svega dogodi. Da će ostati Skver i Vrgorac, da će Split ući u rang više. Kako gledaš to? Evo, Skver se nakon onog uraganskog početka sad našao u situaciji da mu pobjeda u petak protiv Zagrebačkog Spinjače doslovno znači spas. Pa ne znam da Liga je nekako cijela izjednačena. Pa ne da je Skver... Osim gore je Olmis u majnog i da je kvalitetnija ekipa u Spinjači, ima tu i par iskusnih igrača.
i dva golmana stvarno nevjerojatna. I tako da za njih ne bi trebalo biti problema. Moram istaknuti našim gledateljima da očekujem pri kraju emisije telefonsko javljanje Zorana Primića, vratara hrvatske futsal reprezentacije, koja je evo jučer u Zaporožju, Ukrajini, osigurala nastup na Europskom prvenstvu. Vjerujem da si gledao tu utakmicu. Jesam, odlična utakmica, stvarno nisu da oni igrali bolje. 7-2, nisam očekivao toliko visok rezultat. Nisam očekivao možda pobjedu u Ukrajini. Jer smo imali da Hrvatska može baš sad već osigurati. Zadnji put se nismo izgubili, smo onih isto kvalifikacije bili. Nisam očekivao i sad svaka čast stvarno momcima kapa do poda. Promjena izbornika Mato Stanković, Marinko Marović. Pa evo, Buraz me trenirao, s Matom nikad nisam radio. Mislim, Buraz je stvarno osoba koja zna sve o futsalu, razumije. I mislim, Duje ima sad odlične rezultate s Olmisuvom, tako da mislim da je to dobra kombinacija. Evo i rezultati su mi za sad dobri, pa eto. Neki rezultat bude mjerilo. Jasno. Borna, hvala ti puno na gostovanju. Sretno u idućoj utakmici protiv Knina. Evo, nadamo se da se neće dogoditi onaj scenarij od prošlog puta u Gospinom polju. Ma neće, ne bi trebalo. To obećavaš sad svim gledateljima javno ili s dva pogotka ili... A ne znam, to neću ulaziti. Neka ekipa samo pobjedi. Hvala ti puno. Hvala tebi, Davor. Poštovani gledatelji, evo stigli smo i do trećeg dijela sportske emisije Time Out. Sada slijedi reportaža o ragbi klubu Dubrovnik. Bili smo u Gospinom polju, snimili njihov trening, donosimo dojmove ragbijašica i ragbijaša. Ostanite s nama. Ragbi sam počela prije 5 godina, dolaskom trenice Petre, kako bi nam prezentala ovaj sport u našu osnovnu školu i evo do dana danas sam još tu na današnjem treningu. Trenica Petra nam je bila tu već 2,5 godine i pošla je nedavno, ali je zamijenio trener Deni i evo iskreno on je meni draži jer smo s njim uspjeli puno više i pošli smo puno natjecanja s njime. Par mjeseci niste trenirali, evo sad ste se vratili, kakav ti je povratak, evo tebi osobno? Pa iskreno povratak mi je falio jer imam tu neku zanimaciju, imam neki hobi što se tiče toga i bili smo nedavno na natjecanju u Makarskoj sa ostalim ženskima što mi je stvarno super došlo jer nisam znala da nas imao stvarno toliko. Evo kad nije bilo treninga, na koji način ti spremala? Pa potrudila sam se što više biti vonka, trenirala sam, znači trčala sam, hodala sam, a i sa trenerom smo imali, dok je bila prva izolacija, imali smo Zoom setove, dakle radili smo kondiciju i otprilike je bilo isto kao na treningu, samo što smo svi bili u dobrosti svojih domova. A koliko se teško vratiti baš na trening? Pa, s obzirom da nismo imali treninge dobra dva mjeseca, bilo je iz početka teško, ali svaki put radimo sve veće kondicijske treninge, tako da se vratimo na neku staru formu. Kada si ti počela s ragbijem? Ja sam krenula s ragbijem prije 4 godine, kada je prošla trenerica pokazivala ragbi u osnovnoj školi. Jako mi se svidjelo, krenula sam i evo, mislim da ću nastaviti dalje. Što ti se najviše svidjelo? Pa najviše mi se sviđa društvo i onako sve nekako spontano i baš onako lijepo, a sport je odličan, jako mi se sviđa, nikad nisam mislila da ću se u tome nekako naći, ali baš mi je dobro. Koliko se teško vratiti u ovom pravom treningu? Pa treba nekoliko. Malo je sve ova korona usporila, ali bit će to dobro. Što ste radili? Pa znači vježbamo kondiciju, malo vježbamo s loptom, vježbamo baranje, igramo. Reci mi, evo živiš u Cavtatu, sad su treninzi većinom ovdje u gradu, koliko je to teško za tebe? Pa nije previše teško, samo bus traje 40 minuta otprilike tamo vamo, to je malo dugo. Oduzme puno vremena. Kako stiže školu i trening? Pa evo, škola mi je poprilično uvijek ujutro, ponekad bude smjena na večer, ali eto, nekako balansiram. Rekao si da si već u ragbiju koliko 4-5 godina, zašto baš ragbi? A evo, u biti vidio sam na TV-u ragbi i mislim da mi se svidilo pa sam krenuo. Kakvi su treninzi? Evo, treninzi su super, radimo kondiciju, onda radimo touch, kontakt i tehniku, balansira trener, to super je stvarno. Koliko se teško vratiti u kondiciju? Meni iskreno jako teško, kada izostaneš onako mjesec dana, samo ne ide. I još lijen sam malo pa još je teže. Reci mi, koliko si ti već u ovom sportu? Godinu i pol do dvije. 2019. u četvrtom mjesecu se pisao. Zašto baš ragbi? Pa, puno prijatelja vide tu, pa upisao i ja i tako. Sve je povezano? Sve. Kako ti stižeš školu i treninge?
Pa škola ujutro ili sad kad je online, pa evo, dođe na treninge. Ono, nije teško. Što ti najdraže u ovom sportu? Pa najdraže mi u ovom sportu napadača igrati, biti napadač i to. Obrana ne baš, ali... Ocjena trenera? 10. Što ti nekako najviše privuklo? Pa ta akcija, te obrane, probijanje napada, sve te tehnike i sve te formacije koje smo mogli raditi. Krenuli ste s treninzima nedavno, koliko ti je bilo teško se vratiti? Pa nije toliko, trener nam je govori što da radimo doma, da ostanemo u kondiciji, pa smo bili relativno spremni. Nema utakmica trenutno, koliko je to teško za tebe? Pa mislim, stvarno mi to fali, ali radimo na snazi pa se pripremamo za sljedeću sezonu. Može. Koliko ti fali ova natjecanja po Italiji i raznim ostalim državama? Pa vrlo, zato što tamo poznajemo nove klubove, stvaramo nove prijatelje i doslovno igramo sa puno jačim klubovima koji nas nauče dosta stvari. Pa poboljšavamo sami sebe tamo. Koliko si već tu? 4 godine. Što te nekako najviše privuklo? Pa zato što je to tako, ovdje drugačiji sport jer nisam to nigdje drugo vidio, a ovdje to novije. Pa najdraže mi je putovat sa društvom i uvijek idemo, uvijek gdje je super, kao u Italiju, u Sinj ili u Makarsku. Koliko je teško ili je li ti uopće teško ovdje trenirati u Gospinom polju? Pa nije puno teško, ali moram ići sa autobusom, pa je malo zeznuto. Moram, idem sa autobusom u školu, oko pol ure treba do grada i onda kada se vratim doma odmah moram poći na trening, ali nije mi problem zato što mi je drago ići na trening. Evo, poštovani gledatelji, mogli smo čuti zajedno dojmove ragbijašica i ragbijaša, a nastavno na njih sa mnom je u studiju trener ragbi kluba Dubrovnik Danijel Keserović. Danijel, dobra ti večer. Dobro večer, vama i vašim gledateljima. Mogli smo čuti, evo, ocjenu trenera 10 od 10. Pa djeca ne lažu. I djecu ne možeš lagati. A možeš li je kupiti ovako, ili nakon, ili prije ovog treninga bila čokolada, ili pa, što? Bit će. Nisam ovo gledao, ali ispalo super, bit će nešto. Kako si uspio privući, evo, mnogi su rekli da dolaze iz Cavtata skoro svako drugi dan, nakon škole, odrade školu, dođu doma, vrate se u grad, autobusom putuju po pola sata do grada, potom nazad. Kako si uspio privući da ne napuste klub, da ostanu u ragbiju? Pa, vjerovatno prvenstveno, zahvaljujući situaciji da u Konavlima djeca baš nemaju puno izbora da se bave nekim sportskim aktivnostima. Ima tu par, ajmo reći, ovi, za ovo područje tradicionalnih sportova imaš malo vaterpolo, malo plivanje, malo jedrenje, nešto judo i to je to. U većini slučajeva nije to neki veliki izbor. Pogotovo vidjeli ste ove cure tu koje treniraju, za njih skoro pa nema ništa. I one su, kao i većina njih, zarazili se ragbijem još na samom početku kad su bile te prezentacije. Da, pa su rekli da su od samog starta tu. Da. Tako je. Oni su manje više svi tu već skoro pa 5 godina od kad je klub i postao. I dolaze u grad, pogotovo sad u ovoj situaciji kad imamo ovu epidemiju koja je krenula gore po Konavlima, imamo gore zabranu okupljanja, ne možemo trenirati u Tihoj, u Cavtatu. Tu radimo u Gospinom polju, evo šta da što kažem. Evo, molio bi baš, evo, prosti što te prekidam, molio bi režiju baš da nam pusti kadrove s treninga koje smo snimili u Gospinom polju. Koliko je teško, odnosno imate li dovoljno termina u Gospinom polju sad? Pa mi u Gospinom polju stvarno imamo dovoljan broj termina. Što se tiče same kancelarije, znači sa direktorom Klajićem, izašli su nam u susret, dobili smo tu termine koje bi ostali gradski klubovi, imamo čak 5 termina tjedno i to je super, ovo su večernji termini kad i treniramo, ukomponovani smo i sa školom, mada evo sad je škola online, jel, pa klinici imaju malo više vremena. Uglavnom, eto, snalazimo se. Vikendom, kad imamo šanse, evo sad do ove situacije, dok nije bila korona, trenirali smo čak i u Cavtatu gore i to je to. Koliko je, imate li novih članova, evo rekao si već za ove cure, da su tu od početka, koliko je zanimljivo, evo znali smo i viđali smo vas i po školama, oko škola, radili ste mnoge projekte, promociju ragbija, to je sad naravno sve stalo, na koji način evo privlačite nove članove? Pa evo sad smo zakotrljali jedan projekat, mi klubovi iz Dalmacije, znači Dubrovnik, Nada iz Splita, Makarska, Rivijera,
zakotrljali smo jedan projekat za cure, poslali smo neki prijedlog na Kancelariju Hrvatskog rugbijaškog saveza. Čak smo odradili jedan kamp prije dva tjedna u Makarskoj gdje želimo okupiti upravo ove cure od 14 do 17 godina, gdje bi oformili možda i neku po prvi put juniorsku reprezentaciju Hrvatske, žensku. Curama dati više mogućnosti da treniraju, da se druže. Da ne odustaju, što je najvažnije. Tako je. I to može biti neki velik motiv za sve cure evo, u gradu koje žele probati nešto novo, da se priključe. Mi imamo, ajmo reći, neki 15-16 djevojčica mlađeg uzrasta, evo i stariji cura koje treniraju redovno i stalno se taj broj povećava. Mislim da možemo biti zadovoljni sa tim brojem. Bio je rugby kamp ovog ljeta, ako se ne varam, krajem 8. mjeseca u Cavtatu. Bili smo također tu, snimili smo, stvarno je bilo, ako se ne varam, možda ću pogriješiti, ali više od 150 djece, ne samo iz Dubrovnika, nego čak i iz Zagreba. Pa, zahvaljujući prvenstveno našoj upravi koja je inicirala taj kamp, svi znamo kakva je bila protekla godina, kako nije bilo nikakvih dešavanja. Dečki iz uprave su došli do nekog brzinskog, je to bilo zaključka, ajmo kontaktirati još klubove i ove ostale iz Dalmacije, ove iz sjevera, da okupimo djecu jel, na moru, da im pružimo malo prilike da se okupaju, pogotovo za djecu gore kontinentalce iz ovog sjevernog dijela je velika stvar da dođu na more. Onda smo odradili tu dogovor sa osnovnom školom Cavtat, sa hotelom Cavtat, tu smo isto napravili jednu dobru priču. Smjestili smo klince, 3 dana vrhunske zabave, da, evo, kupanja. Možemo se vratiti, evo, molio bi reći da pusti na male ekrane kadrove s tog kampa da vide naši gledatelji kako je to zapravo bilo. Uglavnom, dobili smo strašno dobre komentare, pozitivne komentare. Pogotovo roditelja iz Zagreba, klinci su uživali, kupali. Mnogi su iskoristili to, prvi put su došli u grad Cavtat, posjetili Dubrovnik općenito. Svakako. Onda smo zadnji dan napravili isto jednu finu priču, tu su angažirali su nekoga od turističkih vodiča iz grada da tu djecu provedu, znači kroz stari grad i pokažu znamenitosti Dubrovnika. Prije toga smo ih prebacili taksi brodom, ajmo reći, iz Cavtata. To je bio doživljaj, to će djeca nositi čitav život sa sobom. Zapravo to je smisao ragbija, da se klinci druže. Kao što je rekao Josifeć u ovom intervju malo prije, da je to zapravo i smisao njihov, gdje se oni upoznavaju, druže, razmjenjuju iskustva i naravno igraju ragbiju. Vidimo, evo, baš upravo tebe na malim ekranima objašnjavaš i svojim igračicama, igračima i onima koji su stigli sa strane. Pa tako je, mi ćemo ove kampove održavati i u ove godine, ako nam ova epidemiološka situacija bude dozvoljavala. Čak smo prošle godine trebao biti isto još jedan veliki kamp gdje smo imali čak odaziv ekipa iz Italije, iz Slovenije, iz Češke, trebale su nam doći, jedna isto ženska ekipa iz Češke, trebala doći 100 cura tu da radimo, baš ženski kamp. Međutim, eto kako je korona sve poremetila. Sve zaustavila, sve odgudila. Ove godine, tu bih želio napomenuti, to ste isto mogli kroz medije vidjeti. Opet kažem, pohvalio bi stvarno upravu koja je odigrala dobru stvar. Aplicirali su na ove evropske fondove gdje su uspjeli dobiti te neke novce za nadogradnju upravo ovih kampova i održavanje. I širenje. Tako je, gdje su partneri projekta zemlje i Hrvatska i Slovenija i Češka i bit će tu neki klubovi vjerovatno iz Bosne i Srbije, iz Italije. Tako da samo kažem, ako nas sreća posluži da imamo pozitivnu epidemiološku situaciju, bit će ovih kampova ove godine pravo dosta i u Zagrebu, i u Ljubljani, i u Dubrovniku. Biće, jedan minimalno mjesec dana. Pa sigurno će biti toga, ali vjerujte mi, klinci su to u ovo nevrijeme, bar malo su, eto, toliko se zaslužili. Kako je zapravo stanje sa ragbi sezonom? Što se zna, što se ne zna? Mislim, sve je upitno, ovo već i spomenuo. Je li se zna možda službeni početak natjecanja? Koje su novosti iz Saveza?
Pa evo, Savez je nama poslao, ajmo reći, kalendar za natjecanje za sve, kažem, kategorije pod patronatom Hrvatskog ragbijaškog saveza, seniori prva liga, kup prve lige, druga liga, isto tako natjecanje, prvenstvo u ragbiju 7, to što se tiče seniora, prvenstvo za mlađe uzraste u 12, 14, 16, 18, isto tako i u ragbiju 15 i u ragbiju 7. Sezona je popunjena, kalendar je tu super, sve malo smo falili, jako smo kasno počeli sa treninzima, pošto je ovo kontaktni sport, mi trebamo imati bar 3 mjeseca pripreme da bi uopće izašli na borilišta, da bi izašli na terene, da bi igrali kontakt. Tako da ako budemo imali ova cjepkanja kao što smo sad prije 15 dana počeli radili 2 tjedna dobro, onda smo tjedan dana napravili pauzu jer stvarno nismo znali što nas očekiva. Ne znam da li ćemo biti spremni. Klinci oni hoće, oni igraju, ali mi kao odgovorne osobe ne vjerujem da ćemo im smjeti dopustiti da igraju. Spomenuo si ove mlađe kategorije, što se tu zna zapravo kad bi trebao biti početak? Pa evo, kompletan kalendar, mislim, prvi utakmice da bi startali sa 24. Od 24. do 5.6. U tom intervalu, ti neki mjeseci i pol dana, igralo bi se vikend za vikend. Tako da bi se to uspjelo nadoknati, eventualno možda bi se malo ušlo i u 7. mjesec. Što je dobro, možda bolje odigrati nego da sve tako stoji, je, da tako se djeca... U najgorom slučaju će se prenositi nešto na jesen, ali to prenošenje na jesen, evo, prošla godina nam je pokazala da nije baš pametno odlaziti toliko u jesen. Temperatura, klima gore na sjeveru i kod nas nije ista. Gore brzo padne snijeg, zaladni, ne možeš već djecu od pogotovo da igraju turnire, cjelodnevni turnir ne mogu se održavati. Tako da je bolje dok su vremenske prilike bolje odraditi sve, ali evo, vidjet ćemo opet. Da. Koliko je zapravo igračica, igrača u klubu, jesi li ti jedini trener, kako je stanje? Pa upravo to sam htio spomenuti. Dobili smo jednog mladog trenera koji je tu, ajmo reći, sad trenutno kolega Antonio koji je se priključio meni, on je inače student kinezološkog fakulteta u Mostaru, mislim da je na 3. godini. Eto, svidlo mu se ta neka priča, prišao nam je ono da proba, evo sad tu raste, malo stasava, jer pazite, mi se širimo, mi svaki dan imamo sve više i više novih članova, pogotovo mlađe djece, mlađe populacije, gdje ja jedinka ne mogu stvarno ništa rješavati. I što je još zanimljivo, i roditelji se uključivaju u ovu priču. Dosta roditelja je se već javilo da bi bili voljni i jesu, već su odslušali neka stručna predavanja na temu ragbija. Iz početka je ono stidljivo ko pomoćnici, ali ja se nadam da ćemo mi u neko dogledno vrijeme imati više od 1-2 trenera sigurno. Spomenuo si roditelje, je li možda imaš u planu ti ili oni prijaviti se da igraju za seniore možda? Rekao si zadnji put da nedostaje seniora, pa sad, je li postoji ta mogućnost? Igrali smo mi ljetos, pa je tu bilo je neki nezgodni padova i zapinjanje za one bijele linije na terenu. Neću imenovati nikoga, ali evo... Nemoj još se povući, neće ni trener biti. Ako budu oni gledali ovaj prilog, znaći će se oni u tome. Ali dobra je stvar bila, za Frkancija. Mislim, daleko od toga da se neko može u 40. u 50. uključiti aktivno. Može to ono veteranski gdje se ragbi igra ono, kroz neku zafrkanciju, ono, više na šegu se okrene nego na pravi ragbi, to ok, ali stvarno ono, kontaktno ne bi niko da se rekao pozivio. Si baš kad smo snimali ovaj prilog u Gospinom polju da nedostaje stvarno seniora, starijih igrača. Kako njih privući? Evo, svi su, rekao si, gotovo svi su odustali, obzirom na koronu. Mi smo imali
ajmo reći, prije neke dvije godine jako velik broj seniorskih igrača i mislim da je čak bilo preko 35 seniorskih igrača. To je na treningu u Cavtatu gore u Tihoj, to bi budi luda kuća, to se ne znaš ono, kako više postaviti tolike igrače. Bilo je dosta policajaca iz Slavonije koji su tu bili smješteni po stacionaru, koji su tu radili. Sigurno jedno desetak tih momaka otišli su doma nazad u Slavoniju, su se vratili. Strašni su igrači bili, ono, sportivo. Onda ova naša neka domaća Raja, neka odavde iz Dubrovnika koja je bila tu. Znaš, malo je teško, malo se ljudi pogubili svemu tome. Sport je zahtjevan, treninzi su zahtjevni, moraš dolaziti 3-4 puta tjedno na trening, raditi fiziku, kondiciju, tehniku, bježi s posla, hoćete pustiti gazda. Znaš, malo je teško, rizikuješ povredu. Što je meni, recimo, ali pazi, nije samo u ragbi, pričam otvoreno, u svim sportovima nekako u Dubrovniku vidim da fali ti mlađi momaka od recimo 16 do 25 godina. I djevojaka isto, evo ja se krećem po gradu, nekako snimam situaciju, baš je nekako deficitarno, nema da ih nema. Njih ima, ali jednostavno ne vidim ih u sportu. Sad, jel se to zasjetilo, jel oni ne vide neki izazov u sportu? Dobro, i nove su generacije. Radi školovanja ili nečeg sličnog. To je to. Da. Mislim da bi bilo koja aktivnost, ne mora to biti ragbi, može to biti trčanje, plivanje, šta ja znam, penjanje po stijenama u krajnjem slučaju. A neka bi aktivnost bila bolja nego da sjede samo doma. Sigurno. Svakako ćemo nastaviti pratiti tvoj rad. I dalje dobio si 10 do 10 od tvog igrača. Nadamo se o uspješnoj sezoni koja je pred vama. A evo, ovim putem želim dobrodošlicu u emisiju. Telefonski se javlja, sad ne znam točno gdje je, na putu do grada je li u Zagrebu, Zoran Primić, vratar hrvatske fudbal reprezentacije. Zorane, dobra ti večer i čestitam. Dobar večer, pozdrav vama i vašim gledateljima i hvala na čestitkama. Da ponovim, samo hrvatska fudbal reprezentacija ostvarila je plasman jučer u Zaporožju u Ukrajini protiv Ukrajine. Nakon utakmice bilo, znači, konačnih 7-2. Ostvarili ste plasman na europsko prvenstvo. Pa tako je. To je bio cilj, da se plasiramo što je prije moguće, ispremo gorak okus ustima od Čeha i svjetskog prvenstva. Nadam se da smo to sad uspjeli s ovim i da ćemo na europskom prvenstvu pokazati zube i doći do neke medalje. Obzirom na promjenu izbornika, bio je gospodin Mato Stanković, sad je tu Marinko Mavrović, pomoćnik mu Duja Maretić. Kako ti gledaš na ove sve promjene? Evo, čini se da je uvelike pomoglo. Pa je, gledajte, došlo je do nekog zasićenja, tu je bilo 10 godina isti ljudi, isto se radilo i sad kad su došli neki novi ljudi, uveli se noviteti neki i sad to funkcionira malo bolje, radimo bolje prekide, obrane, sve se promijenilo, tako da ima ova ekipa još mjesto za napredak. Jasno, vjerujem u to, evo, vjerujem da si sad na putu prema gradu. U petak već Skver očekuje vrlo teška utakmica protiv Uspinjače u Gospinom polju. Evo, kako vam se ti sad stanju, hoćeš li uopće igrati utakmicu koja je iznimno važna za klub? Pa ja sam u vrlo dobrom stanju trenutno i ja ću dati sve od sebe da ja igram tu utakmicu i da ostavimo klub u prvoj lizi i da uhvatimo to doigravanje koje zaslužujemo sigurno kroz cijelu ovu sezonu, smo to i pokazali igrom. Zorane, hvala ti puno na telefonskom javljanju uživo. Sretan put doma i sretno petak. Hvala vam, doviđenja. Evo, imali smo i telefonsko javljanje Zorana Primića, vratara hrvatske fudbal reprezentacije. Evo, prostit ću se sa ragbijem ovih posljednjih sekundi emisije. Možeš iskoristiti za poziv svim novim ragbijašicama, ragbijašima. Poziv uvijek stoji, možete da nas naći u Gospodnom polju od Cavtatu. Dođite. Kojim danima? Kad? Svaki dan od 6:30 do 8:00 uveče smo tamo. Dođite da se družimo. Pa čak i roditelji, ako su neki spremni. Ja sam rekao, ne mora to biti ragbi, nek bude bilo što, samo
mičite se, izašite iz kutije, družite se i to je to. Hvala ti puno još jednom. Hvala vama svakako. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja sportske emisije Time Out. Svakako ostanite uz program Dubrovačke televizije. Mi se vidimo sutra u Dnevniku, a svakako idući ponedjeljak od 20 sati. Lijep pozdrav!